Evo, dobar dan svima. Na današnjoj sjednici Vlade donesene su dvije važne odluke o pokretanju postupka za sklapanje protokola u Sjevernoatlantski ugovor o pristupanju Finske i prijedlog odluke o pokretanju postupka za sklapanje protokola o pristupanju Švedske, kojom se daje ovlaštenje stalnom predstavniku punomoć za potpisivanje protokola koji će biti 5. srpnja, znači utorak idućega tjedna. Ono što je važno istaknuti ponovno i što smo kazali na Vladi, da je ovaj nastavak proširenja kao dio politike otvorenih vrata za sve one zemlje koje žele i koje ispunjavaju uvjete, i Hrvatska kao članica NATO saveza solidarna, koja dijeli sve vrijednosti sa ovom važnom organizacijom kolektivne obrane i kolektivne sigurnosti, da Hrvatska vlada snažno podržava proširenje, jer time se izravno jača i naša sigurnost, sigurnost Republike Hrvatske i hrvatskih građana. Imajući naravno u vidu i trenutnu sigurnosnu situaciju na istoku Europe, rusku agresiju, namjera je naravno NATO-a da države članice što prije, znači u što kraćem roku, na razini stalnih predstavnika, kazao sam, potpišu te protokole kako bi se mogla pokrenuti njihova ratifikacija sukladno zakonodavstvu zemalja članica, a što znači da sukladno našem zakonodavstvu Vlada protokol šalje u Hrvatski sabor, koji donosi odluku, odnosno koji ratificira protokol. Nakon toga, kada se dogodi ratifikacija u svim saveznicama, što je recimo negdje vrijeme u trajanja od 4 do 12 mjeseci, ovisi o proceduri u zemljama članicama, kada se znači ona završi, kada se ona dogodi, pristupanje savezu će se odvijati na način da sve saveznice dostave Sjedinjenim Američkim Državama, budući da su oni depozitar Washingtonskog sporazuma, svoje isprave o ratifikaciji. Finska, Švedska tražile su isto tako određena sigurnosna jamstva, bilateralna jamstva, budući da u slučaju, dakle, napada traže jamstva kako bi se u tom jednom tranzicijskom razdoblju, kako bi imali sigurnost da će neke države braniti njihovu suverenost i teritorijalni integritet do vremena kada ti kandidati čekaju ulazak u savez. Do sada su se Sjedinjene Američke Države, Njemačka, Ujedinjeno Kraljevstvo, Poljska i Francuska obvezale na bilateralnu vojnu pomoć. Evo,